Hvaljen Isus i Marija. Poštovani slušatelji, drago nam je da vas možemo pozdraviti u novoj emisiji o liturgijskoj glazbi na radio postaji Mir Međugorje. U prošloj emisiji smo govorili o nedjelji muke Gospodnje, o cvjetnici, točnije o obredima ophoda, odnosno svečanog ulaza u crkvu, kojim vjernice vrše spomen na Kristov slavni ulazak u Jeruzalem. S cvjetnicom započinje tjedan koji se u liturgiji crkve naziva Velikim tjednom. Tjedan je to u kojem pobliže govorimo o muci Gospodinovoj. Čitaju se čitanja iz proroka Izaije o sluzi Gospodnje. Tri pjesme o sluzi Gospodnjem čitaju se na Veliki ponedjeljak, utorak i srijedu, dok se četvrta pjesma čita redovito u obredima Velikoga petka. Pošto smo prošli put govorili o cvjetnici, danas ćemo nešto reći o Velikom četvrtku. Poznato nam je svima kako korizma traje do Velikog četvrtka. Poslije podne toga dana započinje vazmeno trodnevlje, vrhunac liturgijske godine. Na Veliki četvrtak se po običaju u katedralama ujutro slavi misa posvete ulja. To je misa koju slavi biskup zajedno sa svećenicima i na kojoj se posvećuje ulje koje će se koristiti u slavlju sakramenata kroz narednu godinu dana. No nećemo ovdje govoriti o misi posvete ulja, nego o misi večere Gospodnje kojom započinje sveto vazmeno trodnevlje. Veliki četvrtak je dugo vremena bio odvojen od samog vazmenog trodnevlja, te je kao takav smatran posljednjim danom korizme. U počecima je to bio aliturgijski dan, odnosno dan bez slavljene Euharistije. Krajem 4. stoljeća pojavljuje se obred odrješenja pokornika u prijepodnevnim satima, te se također na taj dan posvećivalo ulje i krizma za krsnu službu vazmenog bdijenja. Vjerojatno je taj četvrtak smatran pripravom za slavljenje Uskrsa. Kasnije se kroz povijest javlja i slavljenje večernje Euharistije u spomen Kristove posljednje večere. Ta Euharistija je bila u službi priprave za Kristovu pashu, odnosno muku, smrt i uskrsnuće. Obnova poslije drugog Vatikanskog sabora označuje kako korizma traje do mise večere Gospodnje na Veliki četvrtak, kojom započinje vazmeno trodnevlje. Gledajući povijesni razvoj mise večere Gospodnje, lako se dade uočiti kako ona nastaje kao uvod u slavlje muke, smrti i uskrsnuća Gospodinova. Takvo razmišljanje potaknuto je novozavjetnom tradicijom Kristove večere s učenicima one noći kad bijaše predan. Promatrajući Kristovu muku i nadahnjujući se nad novozavjetnim tekstovima, kršćani počinju slaviti po uzoru na Krista i apostole večeru uoči dana same Kristove smrti. Takav kontekst daje misi večere Gospodnje obojenost Kristovim spasenskim dijelom. Iako se u tom slavlju nalaze teme uspostave svećeništva te bratske ljubavi, ono je bitno označeno i usmjereno na Kristovo spasensko dijelo, na Kristovu pashu, na njegov prijelaz iz smrti u život. Ovu usmjerenost na Kristovo djelo spasenja jasno očituje i ulazna pjesma Mise večere Gospodnje. Mi treba da se hvalimo križem Gospodina našega Isusa Krista, u kojemu je spas, život i uskrsnuće naše, po kojem mi smo spašeni i oslobođeni. Ona je preuzeta iz Pavlove poslanice Galačanima. Isto tako upućuje i zborna molitva. Bože, slavimo presvetu večeru kad je tvoj jedinorođenac spreman da pođe u smrt, predao crkvi žrtvu novoga saveza i gozbu svoje ljubavi. Daj da istog od tajstva crpemo ljubav i život. Tako se i obred pranja nogu gleda kao metafora od tajstva križa u kojoj Krist sam sebe opljeni uzevši lik sluge. Krist nam u tom činu ostavlja zapovjed ljubavi jednih prema drugima.
Ta zapovjed u sebi sadrži tu sliku sniženja, poniznosti koju svatko od nas treba činiti za svoje bližnje slijedeći Kristov primjer. Kristovom dijelu spasenja govore, dakle, sva čitanja na misi Večere Gospodnje. Prvo čitanje govori o pashalnoj večeri koju su trebali blagovati Izraelci prije izlaska iz egipatskog ropstva. Otpjevni psalam koji slijedi nakon toga čitanja jasno nam daje do znanja kako je taj izlazak, taj prijelaz, slika Kristova prelaska iz smrti u život, a potom je i slika našega prijelaza u vječni život po krvi Kristovoj. Po Kristu mi imamo udjela u nebeskome zajedništvu. Tako pripjev otpjevnoga psalma poručuje: čaša blagoslovna, zajedništvo je krvi Kristove. Oni koji slave Euharistiju čista srca, oni koji slijede Krista koji u zajedništvu jedu tijelo i piju krv Kristovu, oni će baštiniti vječni život u nebeskom Jeruzalemu. Nakon drugog čitanja iz Pavlove prve poslanice Korinčanima, koje je najstariji izvještaj o Kristovu ustanovljenju Euharistije, slijedi pjesma prije Evanđelja. Na Veliki četvrtak, jednako kao i na Cvjetnicu te Veliki petak, nema uobičajene pjesme prije Evanđelja Slava tebi Kriste Bože, koja mijenja Aleluju, nego na to mjesto dolaze vlastite pjesme. Na Veliki četvrtak je to pjesma koja govori o zapovjedi ljubavi, a glasi: zapovjed vam novu dajem, govori Gospodin. Ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Nakon čitanja Evanđelja po Ivanu, u kojem se govori o posljednjoj večeri i o tome kako Isus oprao noge svojim učenicima, slijedi homilija nakon koje dolazi obred pranja nogu. Za taj obred se izabere nekoliko osoba koje se smjeste na zgodnom mjestu na koje dolazi svećenik te im po Kristovu primjeru opere noge. Za to vrijeme pjevaju se pjesme koje su predložene u obredniku ili neke druge pjesme koje su prikladne za taj obred.
U liturgijskoj pjesmarici Pjevajte Gospodu pjesmu novu, za obred pranja nogu predložene su dvije pjesme. Zapovjed vam novu dajem, te neka u vama ostanu vjera, ufanje, ljubav. Nakon obreda pranja nogu, misa se nastavlja prinosom darova na oltar. Taj prinos prati pjesma poznate gregorijanske melodije, gdje je ljubav prijateljstvo, ondje je i Bog. Ili na latinskom jeziku, ubi caritas et amor Deus ibi est. Radi svetosti i posebnosti ovih dana svetoga trodnevlja ne preporuča se pjevati neke druge pjesme umjesto ovih zadanih pjesama. S tom preporukom želi se još više dati do svečanosti i važnosti tim svetim danima koji nas još više uvode u otajstvo Krista i otajstvo njegove ljubavi prema nama, njegove muke, smrti i uskrsnuća, kojima su i nama otvorena vrata nebeskoga zajedništva. Po završetku pričesti nakon popričesne molitve slijedi prijenos svetootajstva. Svećenik s ciborijem u kojem se nalaze hostije za pričest za obrede Velikoga petka započne povorku prema kapelici ili mjestu na kojem će se pohraniti hostije za potrebe pričesti na Veliki petak. Znamo kako se na Veliki petak ne slavi misa, pa stoga nema ni posvećivanja hostija. Ali postoji obred pričesti nakon službe riječi. I za tu pričest se osigura dovoljan broj hostija na misi Velikoga četvrtka, te se one pohrane na određenom mjestu koje nakon mise postaje mjesto klanjanja. Dok se ide u povorci prema tome mjestu za pohranu, pjeva se himan Usta moja uzdižite, bez zadnjih dviju strofa. Te zadnje dvije strofe se pjevaju kad povorka stigne na mjesto pohrane. Tada svećenik odloži cibori s hostijama, te okadi svetootajstvo, a zbor i narod pjevaju divno i dakle. Zatim se zatvori svetohranište i nastavlja se klanjanje u tišini. Na kraju još želimo napomenuti kako se u misi večere Gospodnje pjeva himan Slava Bogu na visini, koji se izostavlja kroz korizmu. Taj himan treba otpjevati u svečanosti i glasova i orgulja. No nakon toga himna, orgulje se posve stišavaju, gase se, te se sve pjesme nakon slave pjevaju bez pratnje instrumenata, to jest a cappella. Tako je i na obredima Velikoga petka, te sve do slave u slavlju vazmenoga bdjenja, kad orgulje ponovno počinju svirati. Prestanak sviranja orgulja nakon slave, ispražnjivanje svetohraništa, prijenos euharistijskih prilika, razgoličenje oltara, te klanjanje u tišini, uvodi vjernike u vrijeme koje je drugačije, u vrijeme velikog posta, u vrijeme iščekivanja. Stigli smo do kraja naše ovotjedne emisije u kojoj smo govorili o misi večere Gospodnje koju slavimo na Veliki četvrtak. Sljedeći put ćemo govoriti o obredima Velikog petka, te se nadamo da ćete i tada biti s nama. A s vama su danas bili Davor Dragičević i fra Zvonimir Pavičić. Mi vas sada pozdravljamo i pozivamo da ostanete i dalje uz program Radio Postoje Mir Međugorje. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Na obali rijeka babilonskih sjeđa smo i plaka smo, spominjući se Siona. O vrbe na okolo, harfe svoje bija smo povješali. Nek mi se jezik za nepce prije,
lijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. I tada zarobljivači naši zaiskaše od nas da pjevamo. Mučitelji naši zaiskaše da se veselimo. Pjevajte nam pjesmu sionsku. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Kako da pjesmu Gospodnju pjevamo u zemlji tučinskoj. Nek se osuši desnica moja, Jeruzaleme, ako tebe zaboravim. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem ja ikada. Ako ne stavim Jeruzalem vrh svake radosti svoje, nek mi se jezik za nepce prilijepi, ako spomen tvoj smetnem.